prijeti li jednom od najljepših otoka u Hrvatskoj bankrot. Voda i dalje nije za piće, po gradu razmještene cisterne. Borba s nedaćama sastavni je dio svakodnevice ove obitelji. Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Zbog obilnih kiša koje su pale proteklih dana, voda na području Dubrovnika ponovno nije za piće. Zbog toga su na raspolaganju vatrogasne cisterne građanima na različitim lokacijama. Više o svemu donosimo vam u temi dana, ukratko i na početku vijesti. Radi se o jednoj iznimnoj situaciji gdje uslijed perioda bez kiša dolazi prilikom prve obilne kiše do ispiranja nadzemlja i podzemlja, gdje ta sva organska onečišćenja završe u slivu vodozahvata Omble. Inače, u redovitim situacijama sustav je projektiran, dimenzioniran za takve onečišćenja. Međutim, ovdje se radi o jednom iznimnoj situaciji koja je uslijed hidroloških uvjeta koji vladi unazad zadnjih godinu dana. Općini Lastovo zbog ovrhe isključeni su internet i telefonija, stigao je nalog i za isključenje struje. O ovom problemu razgovarali smo s načelnikom Leom Katićem i županom Nikolom Dobroslavićem. Zbog izgubljenog sudskog spora iz 2011. proračun općine Lastovo ovršen je prije 3 mjeseca. Iznos koji je općina dužna platiti s kamatama prelazi 1 000 000 kuna, što je oko 70% izvornih sredstava proračuna. Situacija je zapravo užasna i da očekujem da će nadležni, a sada već brže, reagirati prema općini Lastovo, jer zapravo neću uopće razmišljati. Ukoliko se ovo ne riješi, ja moram reći da će Lastovo financijski potonuti. Proračun općine Lastovo ovršen je temeljem presude Visokog trgovačkog suda. Zbog navedene ovrhe onemogućeno je normalno funkcioniranje općine. To znači da se već 3 mjeseca od ovršenog računa ne daju plaće korisnicima proračuna. Znači, to nije samo zaposlenici općine, tu se radi o vatrogasnoj zajednici, DVD-u, o socijalnom programu udruge VAL, o najvažnije, moram reći, dječjem vrtiću, jer se radi o tome da općina Lastovo, znači, ne podmiruje svoje obveze prema svojim korisnicima proračuna. Ovrha znači da svaka kuna koja dođe na računu da ide tamo ko nas je ovršio, a da istovremeno svakodnevno rastu novi dugovi općine Lastovo. Ja mogu reći da je u zadnjih 3 mjeseca to sigurno iznos od novih 6 000 kuna. Općini su isključeni telefon i internet, a stigao je i nalog za isključivanje električne energije. To je električna energija koju zapravo koriste i sustavi porezne uprave, suda, FINE i državnih službenika. Prema tome, da ne govorimo o javnoj rasvjeti, da ne govorimo o vrtiću, znači situacija je zapravo bez direktno potpore županije i ministarstva financija. Nažalost, ovakva ovrha, ukoliko bude potrajala, ona će trajati do iza veljače 2019. godine. Zbog navedene situacije, općina se obraćala ministarstvima i županiji. Preporučili smo općini Lastovo da prema naputku ministarstva uprave ide sa jednim zahtjevom prema sudu, da se ta ovrha ograniči na način da se ostavljaju sredstva za redovno funkcioniranje općinskih službi, a da ostatak ide u ovrhu, i koliko mi je poznato, općina Lastovo je uputila takav zahtjev. Nadamo se da će se to brzo riješiti i da će time općina Lastovo moći funkcionirati barem u onom minimalnom opsegu. Kontaktirali smo i ministarstvo financija, no konkretne odgovore nismo dobili. Već su poručili kako postupaju prema važećim zakonskim propisima, te kako se ovršni postupak provodi u skladu s odredbama Ovršnog zakona. Ekipa Libertas televizije posjetila je obitelj Knego, zbog koje su se Dubrovčani ujedinili kao jedan, i to sve kako bi im pomogli. Detalje donosimo u prilogu. Dubrovački doktor Joško Glavić pokazao je veliko srce i nedavno se odazvao na humanitarnu akciju koja je pokrenuta kao apel za pomoć Magdi Knego. Omogućio je liječenje malenoj Gogi koja ne može samostalno hodati i sjedati. Znači, 30. tjedan trudnoće, rođena 29.4.2014. 20. dan nakon poroda je aspirirala mlijeko, nasuplo gušenje, 3 reanimacije i od tad započinju naše borbe za život. Evo 2 tjedna, već traju terapiju u poliklinici Glavić,
Neizmjerno sam zahvalna doktoru Glaviću, što je prvo kao čovjek, drugo kao doktor izašao nam u susret sa svime time u ovoj našoj teškoj situaciji koja nas je zadesila. Četverogodišnju djevojčicu koja je ujedinila Dubrovčane i njenu majku prije 5 mjeseci je pogodila još jedna tragedija. Ostale su bez oca i supruga, koji im je bio oslonac u svim teškim situacijama. 17.3. subota jutro, nakon ispijene kave, dogodilo se nešto strašno. Suprug je otišao u WC, planirali smo izaći obaviti shopping, on u WC-u, ja se spremila da idemo, došlo je do puknuća aneurizme, 14 dana duboke kome i na Veliki petak, na dan muke Gospodnje, nas je nažalost napustio. Kao i svako četverogodišnje dijete, Gogen ne može shvatiti da oca više nema, te ga svakog dana doziva i pogledom očekiva. Jako teško. Znači, Pero je bi prvenstveno moja podrška, Gordanina. Gordana je njegovo dijete koje je vezano bilo za njega jako, jako. I dan danas ona ga po 1000 puta dnevno zaziva, bilo tko da dođe na vrata, ona očekuje da će doći tata u svu moguću priču, da tata nažalost više neće doći, teško je to objasniti djevojčici od 4 godine, da tate zaista više nema. Ne znam, iskreno, u svojih 32 godine okrenu mi se život u više navrata naopačke. Da sam znala, nisam znala, jer nemoguće je znati da ću 32 godine ostati udovica. Sama s curicom, bez onog potpornog zida stijene koja me bodrila, čuvala, pazila, koja je sve to prolazila zajedno s nama. Goge i Magda žive u podstanarskom stanu u Mokošici od 2300 kuna koje je majka prima kao njegovateljica, 1500 kuna osobne invalidnine i 830 kuna dječjeg doplatka. Magda plaća stanarinu u iznosu od 2000 kuna i režije. Svaka pomoć ovoj obitelji je dobrodošla. A današnji dan obilježen je velikom tugom u Hrvatskoj, a posebice među vatrogascima. Naime, prije 11 godina u borbi s velikim požarom na Kornatima život je izgubilo 12 vatrogasaca. Kornati su pojam koji je duboko urezan u svijest Hrvatica i Hrvata ne samo zbog svoje prirodne ljepote, već i zbog nezapamćene tragedije koja se na jednom od ovih otoka dogodila prije više od 10 ljeća. Pa da, danas je godišnjica pogibije kornatskih vatrogasaca. Mislim, to je jedna tragedija koja se dogodila. Naš posao je sam takav da iziskuje velike napore, ali i velike opasnosti. Znači, u nekoj budućem mi imamo beneficiran radni staž. Nemamo beneficiran radni staž od toga što je to neki lagan posao, nego zato što je to opasan i zahtjevan posao. Iako je od tragedije prošlo više od 10 godina, posao nije postao ništa lakši. U zadnje vrijeme čak i tehnički zahtjevan, zbog same opreme, zbog samih vrsta intervencija. I nadam se da će u budućem pisanju zakona i nekih pravilnika i mjerodavne službe imati neka saznanja o našem težini posla i zahtjevnosti posla. Šef vatrogasaca Krajnjeg Juga nije krio težinu emocija koje ga svladaju kada je ovaj datum u pitanju. Tako je tužan dan za hrvatsko vatrogastvo, tako i naša županija osjeća tugu, 11 godina je prošlo, ali evo, mi u županiji, i mislim Hrvatska to će obilježavati, pamtit ćemo zauvijek. Ali uvijek će biti tuga velika, jer tragedija mladi momci, daleko najveća tragedija. A upravo je Simović jedan od vatrogasaca s Krajnjeg Ljuga koji je sudjelovao u akciji gašenja požara na Kornatima. Tako, evo, ja sam taj dan sutra ujutro s helikopterom prebačen tamo da vodim gašenje. Još gore je onda to bilo sve vidi, doživit, tako da su emocije uvijek velike, uvijek se vrate ti teški trenuci, tužni trenuci. Vjerujte, ta intervencija će uvijek ostavila jedan zarez u srcu i uvijek će biti najteže nešto što sam doživio do sada. S obzirom na sve požare, poput onih na Pelješcu, Korčuli, Mljetu i Kornatima, jesu li stvari se maknule s mrtve točke kada su vatrogasci u pitanju?
Gledajte, sad se vatrogastvo, ove godine se idemo u proces novog zakona o vatrogastvu, novog ustroja. Ja se nadam, sigurno nam je ta tragedija i neke naše propuste možda dala da se usmjerimo. Evo, nakon toliko godina ćemo dobiti, ja se nadam, od prvi prvo novi zakon koji će ono je naše neke vatrogasne priče unijeti u njega i dobit ćemo, ja se nadam, podršku i od Sabora i od Vlade da to bude tako. Za kraj vrijedi još jednom napomenuti kako momci u crveno zaslužuju najbolje. Austrijski državljanin jučer je zaustavljen na graničnom prijelazu u Karasovići s preko 60 paketa marihuane i hašiša. Prilikom ulazne granične kontrole na međunarodnom graničnom prijelazu Karasovići jučer oko 13 sati i 40 minuta pristupilo je osobno vozilo austrijskih nacionalnih oznaka kojim je upravljao 51-godišnjak državljanin Austrije. Temeljitom graničnom kontrolom policijskih službenika policijske postaje Gruda u suradnji s djelatnicima carine posumnjalo se na krijumčarenje te je zatražen nalog za pretragu vozila. Pretragom podvozja vozila pronađeno je 56 paketa s ukupno 61,247 kg marihuane i 5 paketa sa ukupno 1,101 kg hašiša. Pretragom vozila pronađen je i pištolj tzv. Plašljivac i dvije mačete. Nakon dovršenog krim istraživanja, austrijski će državljanin uz kaznenu prijavu zbog sumnje da je počinio djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama biti predan pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave, dok je zbog počinjenog prekršaja zakona o oružju prekršajno sankcioniran. Dubrovnik je grad kulture kroz cijelu godinu, a još jedan dokaz tome su Dani kulturne baštine koji će okupiti nekoliko dubrovačkih ustanova. Grad Dubrovnik pridružio se brojnim hrvatskim i europskim gradovima u obilježavanju Europske kulturne baštine 2018. Nizom događanja u rujnu program ove manifestacije okuplja različite ustanove u kulturi grada Dubrovnika, ali i drugih partnera. Zašto Dani kulturne baštine u rujnu? Vrlo jednostavan razlog je taj što je dakle Europska komisija proglasila 2018. godinom Europske kulturne baštine kojom se zapravo tim se nekakvim krovnim nazivom obilježava raznolikost i bogatstvo kulturne baštine diljem Europe kako na razini Europske unije tako i na svim nacionalnim, regionalnim i lokalnim razinama. Puno je dakle gradova u Europi koji su baš u rujnu mjesecu odlučili napraviti nešto malo snažnije i komunicirati takve projekte sa stanovništvom svojih gradova ili regija, pa se evo i grad Dubrovnik odlučio da na jedan zapravo praktičan način ponudimo projekt kojeg smo nazvali Dani kulturne baštine u Dubrovniku i koji zapravo obuhvaća kao jedan šešir u sebe uključuje sve ono što naše kulturne ustanove, institucije pa i udruge organiziraju tijekom mjeseca rujna. Tako da ćemo imati veliki niz i predavanja i prezentacija i promocija, ali također i radionica, namjenskih radionica koje promoviraju našu baštinu. Što se tiče glazbenog programa, bit će tu 16 glazbenih događanja, uglavnom glazbenih događanja koje prate tematiku klasične glazbe, međutim imat ćemo i dva jazz koncerta kao i jedan rock koncert. Kroz cijeli rujan publiku očekuju koncerti, radionice, izložbe i predstave, a sve ovo najava je za velike planove za blisku budućnost. To je dakle obnova Orlandova stupa, odnosno najava kroz to i obilježavanje 600. obljetnice postavljanja Orlanda na lužu. Dakle, Zavod za obnovu grada Dubrovnika sa svojim timom predstavit će 28. rujna jednu ekspertizu, dakle stanje Orlandovog stupa, a kompletnu skrb o Orlandovom stupu i o njegovoj obnovi preuzeo je Hrvatski restauratorski zavod i Ministarstvo kulture. Vijeće za kulturnu baštinu je omogućilo i odobrilo financijska sredstva za obnovu našega stupa. Dakle, predstoji nam razdoblje mikroskeniranja i monitoringa u kojem će se ustanoviti razmjeri oštećenja. Nakon toga će ići obnova samoga kipa. Među ustanovama koje sudjeluju u ovom projektu je i Dom Marina Držića, u kojem posjetitelje uvijek očekuje zanimljiv sadržaj. Na neki način ono što je nama najdraže, otpočinjemo sa radionicama sa djecom, Držićev kalendar, veliki je interes, akademska slikarica, profesorica likovne kulture gospođa Rajna Inić uz Ivana Peraka, također akademsko slikar i profesora likovne kulture, oni će biti voditelji radionice, standardno u domu Marina Držića, tromjesečna radionica. Ponosni smo što na neki način smo ostvarili jedan kontakt
kontinuitet, to je tromjesečna likovna radionica koja završava u mjesecu prosincu i uvijek ti radovi djece se prodaju, a sav iznos ide u humanitarne svrhe. Pored toga imamo jedno vrlo zanimljivo predavanje naše doktorice znanosti gospođe Katje Bakije u domu Marina Držića i evo pozivam sve naše drage sugrađane da dođu i u dom Marina Držića i jednako tako da posjete evo preko 50 događanja u mjesecu rujnu što su organizirale sve naše ustanove kulture i naše vrijedne udruge. Tako će i kraj ljeta obilježiti kultura i umjetnost i program u kojem će uživati i građani i gosti. Zbog obilnih kiša koje su padale proteklog tjedna, voda na području Dubrovnika ponovno nije za piće. Vatrogasne cisterne na raspolaganju su građanima na nekoliko lokacija, a više o svemu donosimo u temi dana. Neke stvari u Dubrovniku ni u sezoni nisu toliko neobičajena pojava, pa tako ni vatrogasna cisterna sa 6 špina. A cisterna i 6 špina điravaju po gradu iz Dubrovčanima dobro poznatog razloga. Radi se o jednoj iznimnoj situaciji gdje uslijed perioda bez kiša dolazi prilikom prve obilne kiše do ispiranja nadzemlja i podzemlja gdje ta organska onečišćenja završe u slivu vodozahvata Omble. Inače, u redovitim situacijama sustav je projektiran, dimenzioniran za takve onečišćenja. Međutim, ovdje se radi o jednom iznimnom iznimnoj situaciji koja je usred hidroloških uvjeta koji vladi unazad zadnjih godinu dana. Kad već pričamo o sustavu, kako to da ovaj današnji sustav nije savladao ove kiše? Sustav je projektiran za jedno uobičajene vrijednosti koje dolaze. Sustav je ovdje znači, uspio savladiti sva onečišćenja, voda u sustavu je dezinficirana, međutim ne udovolja uvjetima pravilnika koji traži još dodatne uvjete da voda bude konzervirana u sustavu. Znači, voda u sustavu je dezinficirana, međutim po odredbama pravilnika nije sanitarno ispravna. Iduće pitanje nameće se samo po sebi, dokada ovako? Pratimo stanje i nadamo se da će se ovo onečišćenje smiriti u što kraćem vremenu. No, vratimo se bliže gradu. Vatrogasci su u akciji koja je karakteristična za jesen, nikako za ljeto. Pa da, s obzirom da je ljeto. Dobili smo informaciju od vodovoda i nalog o distribuciji pitke vode za građane grada Dubrovnika. Došlo je do onečišćenja. Problem svi znamo kakav je. Ide se tim putem da se on riješi, ali problem je još stalan. A momci u crvenome su cisternama pokrili sve veće dijelove grada. Pa evo, počeli smo danas od 10 sati, znači 2 cisterne, do jedna je, ide se istočni dio grada, znači obuhvaćamo Košticu, Komolac, Roža, Sustjepan, dio Gruž, Andriju Hebranga, druga cisterna će ići ovim istočnim dijelom i Lapad i do Solitude. Vodu kod Lapadskog stadiona napunili su brojni građani, a gospar Nikola poprilično racionalno gleda na ovu situaciju. Voda je dar od Boga i trebala biti dostupna svakome. U ovakvim prilikama, kad sad je situacija kakva jest, ja bih apelirao na grad da se što prije riješi pročišćavač u gradi tamo gdje je odavno se već obećaje. Ovo je već zapravo duže vremena da traje onečišćavanje i u pitanje ozbiljnosti razmišljanja koliko će utjecati na zdravlje nas građana. Ako gledamo pojedine bolesti koje se pojavljuju, možemo se slobodno upitati da li i voda nije uzrok zapravo tim bolestima. Pa bi molio zapravo najozbiljnije u ovome gradu, počeo gradonačelnika, dobro je počeo, rješava neke velike stvari koje su zapravo bile samo na papiru, a nikada nisu bile rješavane. Ja se nadam da će novi gradonačelnik to riješiti. A do tada, hvala lijepa, na ovakvom načinu da možemo zapravo imati vodu, a da je ne plaćamo. Pročistač, ukoliko bude završen u roku, treba bi napokon omogućiti da napravimo ovo. A do tada, dobro se napiti iz boce. Vlasnik OPG-a iz Opuzena nudi čak 30.000 kuna za 60 dana branja mandarina. No u svom oglasu za posao zaboravio je napomenuti nekoliko detalja. Više donosimo u poslovnim minutama.
Vlasnik OPG u Opuzenu je u potrazi za radnom snagom spremnom za branje mandarina u srcu Neretvanske doline. Odlučio se napraviti primamljiv oglas u kojem nudi čak 500 kuna dnevno za berbu mandarina. Berba bi trebala trajati čak 2 mjeseca. Kada bi se isplaćivala obećana dnevnica, te kada bi se bralo 60 dana, moglo bi se zaraditi nevjerojatnih 30.000 kuna. Bio bi to sezonski posao i snova. Naravno, trebalo bi uložiti puno snage, zato sigurno ne bi nedostajalo motivacije. Poslodavac je zaboravio naglasiti da bi za obećanu dnevnicu trebali ubrati nevjerojatnih 500 gajbi voćki. U svaku gajbu stane oko 20 kg mandarina, što bi ukupno iznosilo 100.000 kg, to jest 1 tona. Iznos dnevnice koju poslodavac nudi nije zajamčen ukoliko se ne ostvari traženo. Sutra će bez struje biti Imotica u vremenu od 7 do 14 sati te Osojnik od vatrogasnog doma prema Violićima u vremenu od 9 do 13 sati. Obzirom da voda na području grada Dubrovnika nije za piće, Vodovod Dubrovnik organizirao je za danas cisterne s pitkom vodom. Danas do 18.30 u ulici Andrije Hebranga kod pekare Rusica i napilama do 18.30. Klavirski trio Dubrovnik održat će koncert sutra na Lopudu u crkvi Svetog Nikole. Izložba slika akademske slikarice Lene Kramarić pod nazivom Lena Kramarić 35 otvorit će se večeras u 20 sati u galeriji Sebastian Art. De Frajle će sutra održati koncert s početkom u 21 sat u kinu Sloboda. U autokampu Solitudo sutra s početkom u 21 sat nastupa grupa Let 3. Sutra u Dubrovnik stiže jedan kruzer, dovešće 2646 putnika. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod Zvonika. Danas je prevladavalo pretežno sunčano vrijeme, a najviša dnevna temperatura zraka iznosila je 32 stupnja. Sutra nas očekuje djelomično sunčano vrijeme, u noći i tijekom jutra slaba i umjerena bura, a zatim jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 18 i 23, a najviša dnevno od 25 do 30 stupnjeva. Evo kakve su temperature izmjerene danas. Gruda je mjerila 32 stupnja, Župa Dubrovačka 30, Mokošica i Gruž 29 stupnjeva, Lapad i Gorica 28, a u Čilipima je izmjereno 27 stupnjeva. Slične temperature izmjerene su i diljem županije. Vid i Metković mjerili su 31 stupanj, Ploče 29, Korčula, Mljet i Vela Luka 28, a na Lastovu je bilo 27 stupnjeva. Temperatura mora izmjerena danas iznosila je 26 stupnjeva. Razmjerno povoljne biometeorološke prilike bit će za većinu ljudi, no zbog približavanja slabije izražene fronte sa zapada, meteoropati bi mogli biti razdražljivi ili malo lošijeg raspoloženja, a kronični bolesnici bi mogli tek malo izraženije osjećati svoje tegobe. Danas cijeli svijet, pa tako i korisnici društvenih mreža, obilježavaju Međunarodni dan nestalih osoba. Ovo je prilika za ljude da se prisjete o važnosti dijeljenja informacija, ali i pružanja podrške obiteljima nestalih osoba. Hashtag Libertas TV. Međunarodni dan nestalih osoba u Republici Hrvatskoj obilježava se od 2006. godine. Svaki 30. kolovoza sjećamo se svih osoba koje se smatraju nestalima bez obzira na to jesu li nestali kao posljedica oružanih sukoba, zločina protiv čovječnosti ili kršenja ljudskih prava, a čije su nam sudbine i mjesta ukopa nepoznati. Ovaj dan je prilika da se barem jednom godišnje podsjeti javnost kako je svaka informacija o nestaloj osobi važna. Obitelji nestalih imaju pravo saznati istinu o sudbini svojih najmilijih, a društvo ima pravnu i moralnu obvezu pomoći im u njihovom traganju. Ministarstvo unutarnjih poslova stvorilo i nacionalnu evidenciju nestalih osoba koja je javnosti dostupna od rujna 2011. godine i od tada svakodnevno sve policijske uprave u Republici Hrvatskoj objavljuju profile nestalih osoba te pozivaju javnost da se uključi u traganje za njima. Ovaj datum prvi put je obilježen 2004. a kroz godine sve više organizacija pridružilo se prigodnim akcijama i objavama na društvenim mrežama. I bilo je to sve u ovim vijestima. Sve što ste propustili možete pratiti na našoj stranici liberoportal.hr, a možete nas pratiti i uživo putem live streama na libertas.tv. Do sljedećih vijesti, doviđenja.